Dobar dan. Ja sam Husein Begisabegović i ispričat ću vam našu priču. Rođen sam krajem 19. stoljeća 1892. godine. Svi oni koji su se pitali tko su ti što sade drvoduda i zašto to rade neka potraže odgovor ovdje. Dopustite mi da vam ispričam našu životnu priču. A se leži klut od dolnih strana sin. Lego, jer se zmorih. Nisam vjerovo, ali sad znam. Da nikdar nije isti človek onaj koji nosadi dlvo. I onaj koji nose u sjeni dlveta odmara. Dulo sadih dlveta i nimi toga žal. Žal mi je što stajdo. Suiza koju pusti ona koju voljo je na ovi kam koji na me ona stavi. I da se ne zboravi kej objek zapis mi ona stavi da sam cijel svoj vijek sadio dlveta. A da se sad odmaram u sjeni ovo kami ve drugi dorak ve kolovozu 1288. ljeta. Sa smislom kao što je kvut sadio drveća cijeli svoj život tako je i graditelj naše kuće posadio drvo bijele murve. Što dočeka nas četiri stoljeća kasnije u smiraj svog života. Dočeka nas svojom impozantnošću i čarolijom da i nama da hlad kao što je cijeli život svoj davalo kući i njenim žiteljima. Dočeka nas njegov nagovještaj rastanka. Ali nisam bio svjestan da je to bio nagovještaj zajedničkog odlaska. I njega. I kuće. I mene. I kluti naš graditelj kuće i svi oni što bili su prije i svi oni što dođoše poslije njih, usadiše u nas dio sebe i programirali nam kod što nosi nas i nosit će druge naše poslije nas vječno ovim prostorima. I danas još uvijek živi sjećanje na porodičnu kuću Isabegović još su među nama oni što rasli su u njoj. Oni što su dolazili u goste. I oni koji su joj lovili obrise preko visoke obrade kroz krošnju mur bez ceste. Za sve koji dolaze poslije nas, koji će nastaviti saditi dud kao što su i svi njihovi sadili prije njih, ja promičem ovu priču da produžim sjećanje na porodičnu baštinu. I ostavljam ju njima u amanet. Na ovoj slici iz 1960. godine su moja žena, moj mlađi sin i dvije moje čerke te unuk i unuka. Slikano je ispred naše kuće u Bašći, u Gornjem Rahiću. A godinu dana kasnije na istom mjestu na ovoj slici nalazi se još moj stariji sin sa svojom suprugom, moja sestra i treća čerka koje nije bilo na slici prije sa svojom djecom, mojim unucima. Od mojih nasljednika nastat će zagrebačka grana kazate Isabegović iz gornjeg Grahića. Ovdje su na slici povodom 60-godišnjice braka moga starijeg sina. Onaj tko posadi drvo. Znajući da sigurno neće sjediti u njegovoj sjenci. Počeo je da razumijeva smisao života. Detalje o kazati Isabegović pronađite u monografiji Kuća onih što sade dud. Uživajte u ljepoti življenja i budite mi dobro. Doviđenja.